preminuo je Jasmin Stavros, pjevač domaće zabavne glazbe. Napustio nas je sinoć u Zagrebu u bolnici Jordanovac u 69. godini života. Javnost je početkom ožujka doznala da se bori s rakom kostiju. Glazbenici su posljednji pozdrav danas uputili još jednom svom kolegi. Ružica Đukić. Umoran, umoran sam prijatelju, umoran. Umorio se jedan od najvećih hrvatskih zabavljača. Umorio od borbe koja ga je posljednja tri mjeseca prikovala za krevet. Još prije nekoliko dana, unatoč bolovima, menadžeru je govorio: nadam se da ću svirat za Gospu. Baš mi je žao, ja sam mislila da ću se odhrvat. Tako da, saučešće njegove obitelji. Šta reći, odlaze nam svi nekako poznati u podzadnje vrijeme. Meni je on predivan i veliki čovjek i šteta što smo ga izgubili. Jedan od boljih naših pjevača, jel tako? I bubnjar grupe More, jel tako? Profesionalni bubnjar, školovani. Eto, ne znam, žao mi ja, šta ćete? Evo, malo je mlađi nego ja još, ali smrt ne pita. Jeste bili na njegovim koncertima? Jesam u Bjelovaru i u Ludbregu i na par mjesta sam bio. I prezadovoljan sam uvijek bio. Pa kaže, da ubisto Amerika. Jedan od najvećih zabavljača privatno je vodio miran obiteljski život. Ono pojavljivanje, recimo, pogotovo neki crveni tepisi, nekakvi parti, pa se pojavio sa ženom u novinama, pa zagrljen, pa žena, ne znam, u nekoj haljini Versace, ono, Bože mi se čuvaj. Snagu je crpio u publici i vjeri. Između 3 i 4 molim krunicu milosrdnog Isusa i navečer obavezno molimo krunicu svi zajedno. Otvoreno je pričao da je u vrijeme mladosti bio poročan. Sve sam prošao u životu. Sve. Sve sam prošao. Spasio ga je, znao je govoriti, njegov anđeo, supruga Žarka. Vlada neko vrijeme, ne znam, meni se ne sviđa osobno. Ja to ne pratim, nisam u tijeku. Ti goli spotovi, te žene koje su obnažene i to meni prestrašno. Jole je danas, kaže, izgubio i uzora i prijatelja i pjevača koji je obilježio njegovu mladost. Jednostavan čovjek, obiteljski čovjek, veliki radnik i laka mu zemlja. To je za mene bio baš jutarnji šok, jer mi je negdje jutros oko rano jutros njegov menadžer i prijatelj, naravno i moj Ljubo Šeperić, poslao poruku: Staki je umro. To je baš teško. Mi smo 35 godina prijatelji. Emocije ne može skriti ni Zečić. Pjesme će ostati i neće ga se zaboraviti po pjesmama. Ali što je bitnije, mi koji smo ga poznavali, mi ga nećemo zaboraviti ni kao čovjeka. Zato će ostati u našim srcima. Stavrosa su obožavali ugostitelji. Znali su da će gosti biti zadovoljni i da nema gledanja na sat. Staki svira dok god ga ima tko slušati. Jedne prilike, dižući publiku na noge, udario glavom o niski strop. Bilo je to u diskoteci kojoj je vlasnik bio legendarni Vatreni. Bilo nam je svima jasno da nema više ništa od nastavka koncerta. Svima nam je to bilo jasno, osim njemu. On to nije htio prihvatiti. Odletio je brzo na hitnu pomoć, zašio glavu, vratio se nazad i odradio do 6 ujutro. A dok ovo bude išlo, ja ću pijati. I dok god bude pjesme i zabave, bit će i Stavrose.